Primjer ove vilke sam se napravila za kadu kad čistim. Začepite kadu i naspijte što više vrele vode i ubacite ovako, nek se dobro rastopi. I onda, ako imate tuš kabinu, na para će otići na tuš kabinu i odmah će vam nju biti lakše očistiti. Ove male za WC šolju slobodno bacite u bubanj za pranje bijelog veša. Isto tako za mašinu za suđe, kad je hoćete očistiti. A ako ovoj smjesi dodate malo tekućine za suđe, možete s njom i oprati suđe umjesto tableta. Eto. Površinu. I preklopimo. Ja danas svakako trebam očistiti mašinu za suđe. Očistit ću je s ovim.
tu se voda volite. Tu se voda volite. Lijeva mi Dobro. Thank you.